Ovdje sam na izvoru rijeke Krke kod Knina. Ovdje je slap Krčić koji se uljeva u izvor Krke, ali sad preko ljeta presuši. I ovdje je izvor Krke i evo Krka teče prema Kninu i ona ide dalje i uljeva se u Jadransko more kod Šibenika. Cijeli tok Krke je nacionalni park.